pitanje. Električna vozila, da li imamo u ponudi, kako je tu uopće stanje kod vas ili kod nekih drugih? Jel? Pa ima jedna rentakar kuća je malo napravila veći iskorak u tom dijelu i ja to osobno podržavam i smatram da je to definitivno budućnost rentakara. Neću reći samo električna vozila, nego generalno nekakva vozila na nekakve drugačije i alternativne pogone, pa siguran sam da će u nekom trenutku, da ćemo vrlo zapravo skoro pričati o autima na vodik i slično. No međutim, mi smo odlučili što zbog onih famoznih poticaja, odnosno pomoći države gdje je varijanta bila najbrži prst, ko uhvati potpore za kupnju električnih vozila, što zbog činjenice da još uvijek mreža električnih punionica po Hrvatskoj nije u dovoljnoj mjeri razgranata. Za sada još nismo uveli klasična električna vozila, imali jesmo hibridna vozila, ovog časa ih nemamo, ali i 17. i 18. i 19. smo ih imali. Plan je za sljedeću godinu svakako vozila nadopuniti i sa vozilima koji će biti dakle, električna. Vraća se na priču ove godine i problema sa isporukom, a i u konačnici prije koji dan je tek taj program subvencije zaživio za ovu godinu, pa je to dosta kasno da bi se moglo pripremiti vozila i sve to skupa za ovu godinu, no međutim definitivno smatram da je to budućnost, pa čak i za par godina vjerujem da će doći do onih autonomnih vozila i tako dalje. Dakle, idemo prema tim nekakvim novim tehnološkim dostignućima, sad pitanje je samo koliko brzo. Da. Pa dobro, mislim da električna vozila kada u Europi prođe možda 10% svih automobila, da će onda jednostavno biti potreba u rentakarima, jer neko ko vozi doma električno vozilo, mislim da neće sigurno izabrati benzinsko vozilo na godišnje.